Multimedijalni centar na Školjiću domaćin je izložbe maketa brodova. Neki od najljepših primjeraka s netom završenog državnog natjecanja brodomaketara dostupni su posjetiteljima koji mogu vidjeti i prvo nagrađeni brod Željka Skomeršića s Krka. Taj brod je vrlo važan za našu povijest jer su s tim brodom naši pomorci tu baš iz Primorja otkrivali zemlju Franje Josipa. Izradom brodova u boci oduševio nas je 92-godišnji Bogoljub. Prema nacrtima, a prema visini plafona u boci napravim mali nacrt. I sad po tom nacrtu treba napraviti brod vani, malo žice, malo pincete, malo puno strpljenja i treba dobro vidjeti. Još služi ovo oto, jako povećalo i treba htjeti. Samo htjeti, a onda se i može. Izložba je otvorena do 21. ovog mjeseca.